Dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz biologije. Naziv ove video lekcije je regulacija i održavanje homeostaze, termoregulacija i raspolaganje energijom, a moje ime je Sunčica Remenar. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka, trebali biste moći Objasniti prijenos informacija u organizmu radi regulacije temperature tijela. Objasniti utjecaj temperature na homeostazu stanice i organizma opisujući njihov odgovor te objasniti ulogu hormona u raspolaganju energijom. U video lekciji ćete vidjeti neke ikone, a one će vas upućivati u određene aktivnosti. Na primjer, zaustavite video lekciju i razmislite. Zaustavite video lekciju i zapišite. Pretražite literaturu, pratite poveznicu, skenirajte QR kod te pogledajte video zapis. Kao pripremu za praćenje video lekcije, prepišite pitanja i zadatke. Po čemu se razlikuju endotermni i ektotermni organizmi? Kako snižena a kako povišena temperatura okoliša utječe na biljke? Te kakav je njihov odgovor? Koja je uloga isparavanja vode u termoregulaciji? Kako životinje ponašanjem odgovaraju na promjenu temperature u okolišu? Mapom pojmova objasnite mehanizme termoregulacije čovjeka. Objasnite kako hormoni sudjeluju u regulaciji tjelesne temperature. Tijekom praćenja video lekcije zapišite odgovore na ova pitanja i zadatke. Razmislite, zašto se guštari sunčaju na toplom kamenu? Zašto psi dahču nakon brzog trčenja? Ili zašto zimi iz drveća otpada lišće? Živi organizmi koriste dosta različitih načina koji im omogućavaju raspolaganje energijom te reguliranje tjelesne temperature. Ove strategije dopuštaju im da žive u različitim životnim uvjetima, uključujući i neke koji su prilično ekstremni. A koje su to strategije? Krenimo s osnovnom razlikom u načinu raspolaganja energijom s obzirom na tjelesnu temperaturu. U ovom kontekstu razlikujemo endotermne i ektotermne organizme. Riječ endotermi potiče od grčke riječi endo, što znači iznutra, unutra, te termos, što znači toplo ili vruće. Ovaj naziv objašnjava da toplina organizama potiče od unutarnjih procesa u organizmu, odnosno rezultati njihova metabolizma. Riječ ektotermi potiče od grčke riječi ekto, što znači izvana, vani. Kod ektoterma je toplina oslobođena unutarnjim procesima relativno mala te ovise o toplini iz okoliša, odnosno izgubljenu toplinu nadoknađuju izvana. Što to znači energijski? Endotermi trebaju dodatnu energiju za održavanje stalne tjelesne temperature, zbog čega imaju veće energijske potrebe i višu stopu metabolizma, no zbog toga mogu preživjeti i niske temperature okoliša. Ektotermi s druge strane imaju nisku stopu metabolizma, manje energijske potrebe, međutim osjetljivi su na temperaturne promjene u okolišu. Što možemo iz toga zaključiti? Iako je endotermnost energijski zahtjevnija, ona omogućuje preživljavanje organizama u različitim temperaturnim uvjetima okoliša. A sada Prepoznajete li vrste na slikama? Razmislite, koji su od ovih organizama endotermni, a koji ektotermni? Ako niste sigurni u svoje znanje, koristite se dodatnom literaturom, te ove vrste svrstajte u ispravan stupac u tablici. Toplina biljaka dolazi ponajviše od sunčeva zračenja i ovisi o temperaturi okoliša. Kod biljaka umjerenih staništa temperatura biljaka kreće se u rasponu između 10 i 35 stupnjeva Celzijusevih i u ovom rasponu je moguće normalno odvijanje procesa u biljci. Ako temperatura biljaka poraste tako da je 10 do 15 stupnjeva viša od prosječne temperature okoliša, dolazi do toplotnog stresa. Toplotni stres u biljnom organizmu opisujemo kao povišenje temperature iznad određenog praga u vremenu potrebnom da se izazove nepopravljiva šteta. A kako visoka temperatura utječe na biljke? Pri visokim temperaturama dolazi do denaturacije proteina, pa onda i enzima, što negativno utječe na procese u biljci. Ako se temperatura povisi, povećava se i brzina kretanja molekula koja grade membrane, zbog toga počinju slabiti interakcije među ovim molekulama. To dovodi do povećanja fluidnosti membrane, što nije povoljno za biljnu stanicu niti za cijelu biljku i dalje zbog isparavanja vode pri visokim temperaturama dolazi i do gubitka vode u stanicama, što također negativno utječe na cijelu biljku. A kako to onda utječe na samu biljku? Smanjuje se stopa fotosinteze, smanjuje se proizvodnja organske tvari, usporava se rast i smanjuje se prinos. Dok ekstremni toplotni stres može izazvati i smrt organizma već u nekoliko minuta. U regulaciji biljke koriste različite mehanizme te morfološke prilagodbe, odnosno prilagodbe oblika. Kao odgovor na višu temperaturu javlja se transpiracija, odnosno hlađenje i isparavanjem vode kroz pući biljaka. Ali transpiracijom se osim topline gubi i voda, pa u suhim i toplim uvjetima mora postojati ravnoteža između oslobađanja topline i gubitka vode. U umjerenim staništima biljke pri 40 stupnjeva Celzija sintetiziraju proteine stresa koji štite enzime od denaturacije. Neke biljke uz pomoć sjajne kutikule koja je impregnirana voskom ili dlaka na površini nadzemnih dijelova smanjuju apsorpciju sunčeve svjetlosti. Smanjena apsorpcija sunčeve svjetlosti postiže se i manjom površinom lista te promjenom orijentacije lista u odnosu na smjer sunčevih zraka. Isparavanje ili evaporacija je prijelaz tekućeg stanja u plinovito. Za isparavanje vode potrebna je energija i to dosta energije, jer voda ima veliku specifičnu toplinu isparavanja. Prisjetimo se, specifična toplina isparavanja je iznos topline koju treba dovesti jednom kilogramu tekućine da bi prešla u plinovito stanje. Ovaj mehanizam hlađenja temelji se na tome da se toplina tijela ulaže u proces isparavanja vode. Primjeri hlađenja isparavanjem su na primjer transpiracija kod biljaka, preko pući ili znojenje kod životinja putem žlijezdi znojnica. Niske temperature također mogu negativno utjecati na homeostazu biljaka. Temperatura smrzavanja uzrokuje stvaranje kristala leda unutar stanice što može uništiti membranu i uzrokovati smrt organizma. Kao prilagodba na hladne temperature, biljke stvaraju veliku količinu šećera i soli u staničnim tekućinama što snižava točku smrzavanja, odnosno ledišta na hladnu temperaturu biljke reagiraju sintezom antifriz proteina, koji štite od nastanka kristala, te sintezom nezasičenih masti koje pomažu u održavanju stabilnosti membrana. Otpadanjem listova zimi biljke smanjuju površinu preko kojih se može otpuštati toplina, a površinu preko koje gube toplinu kontroliraju i termonastijama, odnosno kretanjem, kao što je, na primjer, otvaranje i zatvaranje cvjeta tulipana, ovisno o temperaturi zraka. Kao i biljke i životinje mogu već svojim ponašanjem odgovarati na promjene temperature okoliša. U slučaju niske temperature okoliša skupja će se u grupe tako da se međusobno griju toplinom tijela, tražit će toplu podlogu ili će mijenjati položaj tijela kako bi smanjili površinu preko koje se gubi toplina, na primjer sklupčati se. Kod visoke temperature okoliša zauzimat će položaj kako bi povećali površinu preko koje se gubi toplina ili će koristiti mehanizam hlađenja i isparavanjem, kao što je dahtanje ili lizanje udova, prskanje vode na tijelo ili valjanje u blatu. Kod životinja ćemo naći još neke važne mehanizme termoregulacije. To je primjerice hibernacija. Hibernacija je produženo mirovanje koje se zbiva tijekom zimskih, to je hladnih mjeseci, jer su izvori hrane, odnosno energije, oskudni. Tijekom toplih mjeseci, kada hrane ima u izobilju, životinje se pojačeno hrane i zakupjaju rezerve u obliku masnih naslaga, koje će biti izvor energije tijekom zimskih mjeseci. Tijekom hibernacije životinja ima smanjenu stopu metabolizma, smanjenu tjelesnu temperaturu i usporen rad srca kako bi se smanjila potrošnja energije. Najčešće je prisutna kod sisavaca, ali su poznate i neke vrste ptica koje hiberniraju. Estivacija ili ljetno mirovanje je stanje u kojem se usporavaju životni procesi a u koje životinja ulazi zbog negativnog utjecaja previsoke temperature na njezin organizam, kao što je značajan gubitak vode iz organizma. Estivacija omogućava preživljavanje životinja u toplim i suhim uvjetima, a posebno je značajna za pustinske životinje. Prisutna je kod različitih vrsta kukaca, puževa, žaba, krokodila, kornjača i nekih ptica. Ljudski organizam je endoterman, što bi značilo da je toplina tijela isključivo rezultat procesa u samom organizmu, zbog čega održavamo stalnu tjelesnu temperaturu bez obzira na uvjete u našem okolišu. Odnosno, bez obzira jesmo li izloženi sunčanu vremenu ili niskoj temperaturi, jesmo li lagano ili toplo obučeni, te nalazimo li se vani ili u kući, naš organizam održava stalnu tjelesnu temperaturu i to u rasponu između 36 i 37 stupnjeva celzijusevih. Temperatura ljudskog tijela odraz je stope metabolizma tijela. Ako je metabolizam ubrzaniji, i temperatura će biti veća. Ali temperatura tijela odražava i sveukupno stanje organizma pa je često povišena tjelesna temperatura znak nekih patoloških procesa u organizmu. Smo rekli da je kod endotermnih organizama toplina tijela rezultat procesa u organizmu. Ali koji su to procesi? Stanično disanje se odvija u mitohondriju, a njime se energija prenosi s jedne vrste kemijskih veza na druge, te se dio energije oslobađa kao toplina. Mišićnom aktivnosti kemijska energija se pretvara u mehaničku, pri čemu se također oslobađa toplina, a to je i razlog zbog kojeg se ugrijemo kod fizičke vježbe ili rada. Je li vrijednost temperature zdravog ljudskog organizma uvijek ista? Razmislite. Ne. Temperatura tijela mijenja se tijekom dana. Ove promjene dio su cirkadijalnog ritma ljudskog organizma koji je prirodni proces regulacije spavanja i budnosti u okviru 24 sata. U tom ciklusu se ponavlja stanje najviše temperature na kraju radnog dana koja je rezultat više stope metabolizma tijekom dnevnih aktivnosti te stanje najniže temperature nekoliko sati prije buđenja koja je pak rezultat niže stope metabolizma tijekom spavanja? Osim u danu kod žena je prisutna i mjesečna varijacija temperature. Zašto se kod žena u tijeku jednoga mjeseca mijenja tjelesna temperatura? Proučite sliku i odgovorite na sljedeća pitanja s kojim je događajem povezana najviše temperatura tijela kod žena? Kakvu ulogu u planiranju obitelji ima praćenje temperatura tijela kod žena? Ako je potrebno, koristite se i dodatnom literaturom. Povišenje ili sniženje temperature tijela može biti kritično za funkcioniranje organizma jer temperatura utječe na funkcionalnost proteina, pa onda i enzima, te utječe na to hoće li se neke reakcije odvijati i kojom brzinom? ljudski organizam je pod kontrolom velikog broja složenih mehanizama koji su ključni za održavanje homeostaze i preživljavanje a dio tih mehanizama odnosi se i na održavanje stalne tjelesne temperature. Termoregulacija funkcionira na temelju mehanizma negativne povratne sprege. Ovaj mehanizam možemo objasniti na primjeru termoregulacije u našem domu. Termostat očita temperaturu prostorije, te ju usporedi sa temperaturom koju smo zadali termostatu. Iako je ona manja od željene temperature, dakle negativna informacija, termostat pokreće grijače tijelo koje će preko radijatora ugrijati prostoriju. Kada temperatura u prostoriji postigne željenu vrijednost, aktivacija grijačeg tijela prestaje. Kada dolazi do promjene temperature tijela čovjeka i kako to na nas utječe? Do pada temperature tijela može doći kada padne temperatura u okolišu, nakon konzumacije alkohola i droga ili kod poremećaja metabolizma kao što je smanjen rad štitne žljezde. Ako temperatura tijela padne ispod 35 stupnjeva Celzija, može dovesti do zastoja rada srca, oštećenja mozga ili čak smrti organizma. Temperatura tijela raste kada raste i temperatura okoliša, prilikom tijelovježbe ili tijekom vrućice. No problem nastaje kada poraste iznad 42 stupnja Celzija, što nazivamo hipertermijom, koja također može dovesti do oštećenja mozga ili čak smrti. No prije nego što se uključe složeni fiziološki mehanizmi regulacije temperature, čovjek može i svojim ponašanjem odgovarati na promjene temperature u okolišu. Možete li navesti primjera ovog ponašanja? Kada termoreceptori u koži očitaju pad temperature u okolišu, čovjek će odgovoriti tako što će obući se toplije popiti pojesti nešto toplo, povećati fizičku aktivnost ili tražiti izvor topline. S druge strane, kada termoreceptori u koži očitaju porast temperature u okolišu, čovjek će odgovoriti tako što će se obući laganije, odnosno riješiti se viška odjeće, popiti pojesti nešto hladno, na primjer sladoled, smanjiti fizičku aktivnost, odnosno maknuti se od izvora topline i tražiti hlad. Ako ponašanje nije polučilo željene promjene u regulaciju će se uključiti naš unutarnji termostat, a to je hipotalamus. Hipotalamus je područje u mozgu, dio među mozga koju čini specifična nakupina živčanih stanica preko drška hipofize, povezan je s hipofizom, endokrinom žljezdom s kojom blisko surađuje u održavanju homeostaze. Preko svojih termoreceptora prima informacije iz krvi, te aktivira različite procese kako bi se ponovno uspostavila zadana temperatura. Ako je okoliš hladan i temperatura tijela pada, termoreceptori će poslati informaciju hipotalamusu koji će pokrenuti niz reakcija kojima će se povećati toplina tijela. Hipotalamus će tako utjecati na stezanje krvnih žila, što nazivamo vazokonstrikcija. Pogledajmo kako je ovaj proces povezan s očuvanjem topline. Kada temperatura okoliša padne, gubitak topline preko površine tijela se povećava. Kako bi se smanjio gubitak topline iz tijela, u organizmu se smanjuju površine preko kojih se gubi toplina. U koži dolazi do stezanja glatkih mišića krvnih žila blizu površine kože, odnosno smanjuje se površina krvnih žila, ali i protok krvi blizu površine kože, čime se smanjuje gubitak topline. Ovu pojavu nazivamo vazokonstrikcija. S druge strane, ako temperatura okoliša raste, Gubitak topline se smanjuje. Kako bi se povećao gubitak topline iz tijela, glatki mišići krvnih žila se opuštaju. Čime se povećava površina krvnih žila blizu površine kože, a time i protok krvi blizu površine kože, te se povećava gubitak topline, a ovu promjenu nazivamo vazodilatacija. Osim stezanja glatkih mišića krvnih žila, Hipotalamus će potaknuti rad skeletnih mišića, zbog čega ćemo osjetiti drhtanje. Na ovaj se način, osim pretvorbe kemijske energije u mehaničku, generira i toplina. Hipotalamus će potaknuti i jedan nešto sporiji odgovor, a to je onaj hormonski koji se zbiva preko hipofize. Hipofiza će potaknuta hipotalamusom djelovati na rad štitnjače, što će rezultirati ubrzanjem metabolizma. Ali kako funkcionira taj mehanizam? U termoregulaciji su posebno važni hormoni jer reguliraju raspolaganje energijom organizma. Hipotalamus slučenjem tireotropina oslobađajućih hormona ili TRH stimulira hipofizu tako da ona luči tireotropni hormon ili TSH koji stimulira štitnu žljezdu. Štitna žljezda luči tiroksin i triotiranin koji utječu na povećanje stope metabolizma zbog čega se oslobađaju više topline. Kada je organizam dovoljno zagrijan, te više nije potrebno stimulirati metabolizam, inhibira se lučenje tiroksina i triotiranina. Ova je regulacija važna i za aklimatizaciju tijekom promjene godišnjih doba. Kako dolazi zima, povećava se stopa metabolizma, a dolaskom proljeća se usporava. Ako se pak preselimo na mjesto koje je hladnije ili toplije, u početku osjećamo promjenu, ali se aklimatiziramo tako što se fiziološki prilagođavamo. Objasnili smo djelovanje tiroksina i triotiranina u termoregulaciji, a vas ću zamoliti da koristite dodatnu literaturu te odgovorite na pitanje koja je uloga adrenalina u termoregulaciji. Nadam se da smo razjasnili koji se fiziološki procesi zbivaju kako bi se tijelo ugrijalo. A ako je s druge strane temperatura okoliša visoka, a tijelo pregrijano, hipotalamus će djelovati u smjeru hlađenja tijela. Kako bi se što više topline oslobodilo u okoliš preko površine, utjecat će na veću cirkulaciju krvi blizu površine kože te na širenje krvnih žila blizu površine tijela, odnosno vazodilataciju, što smo već objasnili. Osim toga, potaknut će i gubitak topline isparavanjem vode s površine tijela, odnosno znojenjem. Koliko je endotermnim organizmima važna stalna tjelesna temperatura, znamo ako smo i samo jednom imali povišenu tjelesnu temperaturu. Istražite ovu temu te odgovorite na pitanja. Što su pirogeni? Što su i kako djeluju prostaglandini? Kako i zašto dolazi do stanja vrućice? Što su i na koji način djeluju antipiretici? Te po čemu se razlikuju vrućica i hipertermija? Pogledajte preporučeni video zapis, a ako je potrebno, koristite i dodatnu literaturu. Jeste li odgovorili na sva pitanja s početka video lekcije? Provjerite svoje bilješke, a ako je potrebno, pogledajte video lekciju od početka. Provjerite znanje. Pratite priloženu poveznicu te riješite zadatak. Ako želite znati više o promjeni temperature tijela čovjeka, predlažem da potražite odgovore na pitanja: Što se događa s temperaturom tijela kada lažemo ili grijali nas čili. Za kraj procijenite svoje učenje uz ovu video lekciju. Zapišite tri stvari koje ste naučili iz ove video lekcije, dvije stvari koje ste samostalno naučili potaknuti zadacima iz ove video lekcije, te jedno pitanje koje još imate vezano uz termoregulaciju. Hvala vam što ste učili sa mnom i lijepi pozdrav do neke buduće video lekcije.